Hvaljen Isusi Marija, drage gledateljice i gledatelji, dobrodošli u Izdvojeno petkom. U tjednu u kojem smo obilježili spomendan Svetog Josipa, zaštitnika domovine, vodimo vas u splitsko naselje Mertojak, gdje se smjestila župa Svetog Josipa. Ona broji oko 8000 duša, no onamo rado dolaze brojni vjernici iz ostalih splitskih župa, tražeći zagovor Svetog Josipa, ali i mjesto gdje mogu još snažnije razvijati svoju duhovnost. Župu je 1991. osnovao tadašnji splitsko-makarski nadbiskup Ante Jurić, a gradnju crkve najvećim su dijelom financirali sami vjernici. Među omiljenim splitskim župama svakako je župa Svetog Josipa smještena u kvartu Mertojak. Tražiti zaštitu i moćni zagovor Isusova po očima ovamo dolaze vjernici sa svih strana. Crkva sa zvonikom visokim 32 metra ponosno se izdiže među zgusnutim zgradama u kojima su svoj dom pronašle brojne obitelji. Župna zajednica Svetog Josipa na Mertojak osnova je 1991. godine. U mjesec kolovoza nadbiskup Ante Jurić je osnovao ovu župnu zajednicu. Njemu je bio cilj da svaki kotar ima svoju crkvu. Ovu je posvetio Svetom Josipu. Prva sveta misa župi je slavljena 15. prosinca 1991. godine. 50 godina poslije smrti časnih sestara u Goraždu. I zato mi štujemo ovdje, ne službeno, ali štujemo ih kao svoje su zaštitnice. Zajednica je počela u protatomskom skloništu. Tu je sakupljala, veselilo se. I zapravo zanimljivo je te naše nove župe su se rađale baš onako kako se rađala Hrvatska država. Teški ratni dani su, međutim, ništa vjernike nije moglo zaustaviti da se ne vesele novoj stvarnosti i da ne daju sve što i koliko mogu u zajednicu. Kad se crkva gradila, prvi župnik koji je ovamo došao, don Ivan Čotić, odredio je da svi oni koji imaju mjesečna primanja odvajaju mali postotak za izgradnju. Nije bilo lako, no župljani su uspjeli i najvećim dijelom sami su izgradili crkvu. Kad smo mi došli ovdje, onda ova crkva uopće nije bila sagrađena. Mi smo se sastajali ovdje u atomskim skloništima, tako da je tu bila misa, a onda je naš don Ivan Čotić počeo gradnju ove novine arke i novina arka je ostala i danas živi. Ja se nadam da će još dugo živjeti. Tako da je to bio mukotrpan put i zbilja smo svi pomagali i danas se pomaže koliko možemo u razvoju ove naše crkve koje smatramo da je naša domaća crkva. S vremenom su se ovdje mijenjale duhovne, ali i one životne stvarnosti. Osnovane su brojne zajednice, Boga se slavilo i molilo. Mijenjao se i broj onih koji tu žive, tako da danas ova župa broji oko 8000 vjernika. Ljudi ovamo rado dolaze, u ovom prostoru pronalaze i svoj drugi dom. Dolazi inače i župe Presvetog Srca Isusova s Visoke, inače se notamo, ali rado dođem ovdje u župu Svetog Josipa na Mertojaku, jer evo stvarno osjećam požrtvornost i evo nekakav trud koji Dom Vjece sav ulaže u ovu župu. I evo ja to osjećam i rado dođem vamo i rado i odslušam misu. Inače sam ovdje član neokatekumenskog puta i idem, znači u trećoj sam zajednici Svetog Josipa, gdje smo uglavnom mi mlađi. Ova župa je za mene spoj tradicionalnog i modernog, na neki način, kršćanstva, onog sve što je kršćanstvo u današnjem svijetu, što bi trebalo biti, a uistinu da se živi vjera i da se to pokazuje ljudima. Ja mislim, kogod od ljudi koji ne poznaju kršćanstvo dođu u ovu župu, mislim da će osjetiti, vidjeti kako se kršćanstvo živi i kako Isus i dan danas živi, prisutan u nama i u našim srcima. Sveti Josip tako desetljećima štiti i zagovara ovaj narod koji mu se obraća u raznim potrebama. Onaj koji je štitio i odgajao Isusa, svakako će od njega isprositi brojne milosti za one koji mu se iskreno obraćaju. Župnik ističe kako su vrata ovih prostora otvorena svima, zbog čega narod svoju duhovnost produbljuje i u brojnim zajednicama. Zajednica Svetog Josipa, to je prva, tu sam našao. Najmanje članova broji, ali su revni. Ili recimo ova posljednja koja je stvorena prije 10-15 godina, zajednica Božjeg milosrđa. Tu će 5-6 žena starije životne dobi. Grmilo, pucalo, sjevalo, gorilo, svaki dan u 3 sata su oni u crkvi mole.
Znači, ništa ih zaustaviti ne može. Zatim, zajednica krvi Kristove, to je bila najbrojnija. Puno je članova pomrlo. Oni, svaka zajednica ima svoj dan, znaš. A mi se onda sve zajednice okupljamo jedan put mjesečno. Tako da nema nikakve razlike. Zapravo, jedna smo zajednica koja izgrađuje župnu zajednicu. U službi je župne zajednice. Nikakvih podjela i ničega. Ne, u katekumeni ste to brojni. A onda karizmatski David. Ma David ti podigne svi. Ministranska zajednica. Zajednica tog dječjeg zbora. Baš sve stvarnosti koje mogu biti prisutne, to su prisutne. Bog nas poziva na različite načine, što je sasvim prihvatljivo i što je to prepozna i naš župnik. I tako da mislim da je potrebno, da je potrebno svakoj župi ovih duhovnih i različitih i ovih zajednica, a i ljudi koji će širiti. Eto, evanđelje Božje na svoj način. Srijede su na poseban način posvećene Svetom Josipu. Tada se u crkvi okupljaju i muževi Svetog Josipa. Počnemo krunicom Svetom Josipu. Pola sata prije Svete mise. Zatim sjedi Sveta misa i prigodna kratka homilija. Poslije toga klanjanje pred presvetim i blagoslov. A onda, kad se raziđu vjernici, ostaju muškarci, odnosno muževi Svetog Josipa. To je nova zajednica koja će sve potrebno zapravo dobiti kad pođem s njima u Karlovac, u nacionalno svetište Svetog Josipa. To su muževi Svetog Josipa. To je molitva gdje mi nekih 20 do 30 muških u različitim životnim dobima moli krunicu baš za obitelj, za crkvu i za domovinu. To je potakao naš župnik i zbilja to svaku srijedu se poslije mise i klanjanja se održava ta krunica. Zašto je bitno da su muškarci tu, da se ne boje izići, moli da ja tako kažem? Pa mogu vam reći da nekako je u narodu uvriježeno da samo žene mole, posebno stare žene, a da su muškarci nekako izvan molitve. Međutim, ako u obitelji muškarac moli, ako muž moli skupa sa obitelji i sa djecom, onda će sigurno ta djeca naći pravi put u životu. U župi djeluje i Marijina legija. Jednom tjedno se sastaju, mole krunice te promišljaju o apostolatu koji obavljaju. Mi djelujemo tamo gdje je najteže, bolnice, ljudi stari, nemoćni, tamo gdje nema vjere, imamo apostolate na ulicama, znači pričate ili onoj skupini koja pije, ako ste malo slobodniji ili malo slobodniji, možda kad primijetite neku slabu osobu, žensku, mladu, zatim idemo dole također u ove dole na za molimo krunicu, pridružujemo se ovim drugim za moljenje krunice, isto idemo dole za nerođenu djecu i tako. Znači, nismo strogo zatvoreni, nego se otvoreni smo i gdje god treba, tu smo. Apostolati nisu jednostavni. Pored svojih životnih poteškoća, čovjek se mora dati i drugima. Ali upravo onda, kada se dajemo, tada puno i primamo. Po bolnicama imali smo jako puno iskustava. Po bolnicama prilazili smo osobama koje su bile potrebne, uistinu potrebne. Ma, samo da ih pogledate s njima, pomolite se, to je bilo puno i za njih, a za, mislim, nama su isto srca bila velika. Puno se dogodilo obraćenja, puno je ljudi kroz ta naša neka, mislim, ne naša, to su Marijina djelovanja, mi smo samo sredstvo preko kojih Gospodin dijeli ništa više. Dijelimo medaljice. Znači, mi imamo medaljice Marijine legije i naš apostolac, znači, blagoslovimo, kupimo medaljice ili krunice i onda ih blagosimo. To je medaljica od Djevice bez grijeha začeta, moli za nas koji se u te uzda, a osobito za neprijatelje svoje svete crkve. Sveti Josip i blažena Djevica Marija sigurno daju veliku snagu ovom narodu. Kada pritisnu životni križevi, oni su tu svoju djecu. Dugo godina sam bila nezaposlena, mi jedna prijateljica onako by the way rekla, ovi slušaj, ovi, ja sam molila Svetog Josipa i konačno se zaposlila. I tako sam ja počela moliti Svetog Josipa 30. dnevnicu i sad je molim. Ponekad malo zastanem, ali to mi je najbolja molitva. Ta stvarno molitva ima sve, ima i
i vjerovanje i sve što treba, traje oko pola sata, ali meni pomaže. To, a ja kao pripadnica Marijine legije, ne sve moje sestre, mi se tako zovemo, svaku srijedu, osim iznimno ako nešto ne možemo, smo tu na molitvama, znači na krunici, Svetom Josipu, na misiji, poslije na klanjanju i to nam je tako jedna injekcija koja nam daje i nekako polet za izdržimo i ove naše legijske zadatke, a i cije sve što na život nosi. U župi djeluje i neokatekumenska zajednica. Također se redovito okupljaju, mole i održavaju kateheze. Oni koji osjete da bi htjeli i ostati, započinju jedan novi duhovni put. Ja bih to rekao, jedan put obraćenja, evo, nadahnut Duhom Svetim, kako ga lijepo nazvao Sveti Papa Jovan Pavao II., put kršćanske inicijacije valjan za današnje vrijeme i društvo. Znači, za ovo vrijeme u kojem živimo, evo, Bog je nadahnuo ljude da se pokrenu ovaj put, ni sami ne znajući kako, to je stvarno jedno čudo kako je to sve skupa nastalo i evo, ljudi su tu da traže Boga, da upoznaje sebe, da upoznaje Boga i evo, ja bih rekao za mene, ono konkretno, kada pitaš što mi je zajednica, mjesto spasenja za mene, evo, Bog me tu pozva da me preko zajednice dovede k sebi. Plodovi neokatekumenske zajednice i te kako se vide. Konkretno u našoj prvoj zajednici, mislim da se u našoj zajednici rodilo preko 70 djece, ne znam točan broj. Imamo jednog prezbitera, jednog svećenika koji je išao u misijsko sjemenište u Kijevu, je zaređen, sad je trenutno u Rimu na školovanju. Imamo jednu časnu sestru. I imamo jednu obitelj u poslanju također, znači isto ovako na putu, tako je nadahnuto Duha Svetoga. Obitelji koje su raspoložene krenuti u poslanje u kraju gdje crkve ili nema ili je nestala. Ode ide par obitelja, prezbiter s njima. I mladi se odlučuju na neokatekumenski put, nekada po primjeru svojih roditelja, a nekada i na druge poticaje. Mislim da dosta mladih danas nekako se odvoji od crkve, iako se to naslijedi možda od roditelja koji su kršćani, katolici, sve to stoji, idu na misu nedjeljom i sve, ali na neki način ne razume nekakvu poantu i dubinu svega toga šta kršćanstvo je i šta bi zapravo trebali živjeti, tako da po meni dosta mladih danas živi nekakav dvostruki život, ono, odlazaka nedjelja na misu, a preko vikenda, subotama, nedjeljama, petkovima, odlazak na razne zabave itd. I mislim, nema ništa loše u zabavljanju, nego jednostavno u nekim stvarima ne razumiju poantu nekog pravog kršćanskog života, tako da zajednica predstavlja jedno mjesto gdje se to dosta na lijep i precizan, ono, jasan način pokazuje kako bi se trebalo to živjeti i zato mi je drago da ta neokatekumenska zajednica postoji. Mladi tako postaju primjer ostalima kako se vjera svjedoči i riječima, ali i vlastitim životom. Dosta ljudi sa strane, ono, ljudi koji nisu vjernici ili možda su bili vjernici ili još uvijek jesu, a ne idu na mise i tako dalje, u nama, bar ja tako mislim, u ljudima koji čine neokatekumenski put, mogu prepoznat na jedan način ljude koji stvarno žele živjeti u vjeru i koji se svakim danom trude sve više i više upoznati. Tako da evo, vidim da mladi na neokatekumenskom putu gledaju, imaju primjer svojih roditelja, imaju primjer svećenika i svetaca kao i Svetog Josipa i stvarno pokušavaju to živjeti jer nam je to navještano od govorilo nam se o tome od kad smo se rodili i stvarno možda evo ja sam u nekim trenucima nisam razumio određene stvari i tako dalje, ali evo kako ono ideš i činiš taj put, kako mi to kažemo, činiti put spasenja, idemo prema različitim etapama i evo stvarno vidim da se tu otkrivaju te razne stvari koje možda ovako da dolazim samo nedjeljom ono, čut šta je na misi, da možda ne bi bilo sve to jasno. Tako da stvarno vidim da je neokatekumenski put jedan dar i blagoslov kojeg evo, treba čuvati. Dio pojedine etape neokatekumenskog puta svakako je i služenje. Karitas i održavanje župnih prostorija načini su služenja na koje se vjernici rado odazivaju. Mi smo se znači, između sebe nekako došli smo do te etape da se ti možeš, znači ono što si ti primio, da ti možeš dati
drugome, evo, reći, evo, raspoložen sam. I niko ti to ne zapisuje, pluseve ili minuse. A što se tiče toga zašto mi želimo to napraviti, jednostavno vidimo da je stvarno to na dijelu pokazati ono što si primija. Jel? I tako, recimo, taj karitativni dio, pomažemo domjenci Zovne, pripremio je neke pakete i to sve odmah, prva bojna neokatekumenska dolazi, organizira fešta za Svetog Josipa, a mi to kažemo agape, znači zajedno što u ljubavi. Isto se organiziraju naše žene koje, recimo, naša jedna sestra nedavno je ruku slomila pa nogu, ali raspoložena je napravi kolače, sve za župu, župljane, da se vidi, evo, da smo stvarno aktivni u ovoj župi. A ruke vrijednih žena brinu se za to da u crkvi bude sve čisto i uredno. A crkveno rublje vodi jedna gospođa, naravno, ona je uvijek član, ja kažem, najveće i najbrojnije ove zajednice. Naša ljubav je bila zajednica Krvi Kristove, majka četvero, petero djece. Ne znam da li se i u jednoj samostanskoj crkvi tako održava oltar i sve što uz oltar ide kao ovdje u ovoj. To je nešto čudesno. Ona to tiho čini, ne želi da se nju vidi. Nju bi trebalo samo kad ona ne zna i ne gleda, sa strane snimati. To je nešto čudesno. Kako su ahlebe ispeglane, poltarnici, rupčići, sve znači što je potrebno za svetu misu, naša gospođa Ljuba Čaljkušić zaslužila je baš jedno veliko priznanje ona od crkve. Bog vidi svako dobro djelo učinjeno njemu iz ljubavi, te će vjernu dušu nagraditi svojim priznanjem. U pastoralne aktivnosti uključuju se i drugi kako bi svaka duša dobila ono što joj je potrebno. A zato je biskup dodijelio đakona do Roberta Pudara da bude ovdje i da on pomaže. I pomaže puno. I radi lijepo. Baš radi lijepo. Veselo i nasmijano. Svatko ti voli vidjeti veselog i nasmijanog. To je tako, ne svećenika, nego svakog čovjeka, znaš. Dolazila bi povremeno razne sestre dovničke družbi, a evo drugu godinu je sestra Vedrana Ivanišević, ona se posvetila djeci, pjevanju s djecom i posebno radu s prvopričesnicima. Tako da je sve to živo. Ove godine 46 prvopričesnika prvi je put pristupilo k stolu gospodnjem, dok je 54 mladih primilo sakrament svete potvrde. Kao župa, mi smo jedna top zajednica, volimo dolaziti u crkvu, većinom zbog pristupa, pogotovo s našim Don Vjencom, nije toliko formalno koliko od drugih župa i crkva, volimo dolaziti na misu i moliti se, nije toliko prisilno. Pogotovo ja i moji prijatelji, ovo često dolazimo stvarno na misu i okupljanja, nalazimo se u crkvi, vamo tu imamo jedan prostor gdje dođemo nekad i popričat, podružit se, nešto pojest. Stvarno, onako ko zajednica smo jako bliski i ovako, baš mi je drago dolaziti vamo i provoditi vrijeme. Mladim ljudima danas se na dlanu nude različiti sadržaji koji odvlače od onoga što je bitno. Stoga je bitno zadržati ih u krilu crkve kako bi živjeli u vjeru i dalje prenosili istinske vrijednosti. A kao što je Isus rekao da propovjedamo vjeru, tako bi mi trebali propovjeda vjeru i širiti je i ljudima koji je ne poznaju, približiti je. Naša župa ovako organizira dosta ovako. Prije smo imali utočište vamo doli, tu je mogao doći kogod doći, ono, tu bi se počastili, pomolili bi krunicu, pogledali neki film, ako bi igrala Hrvatska, pogledali bi Hrvatsku i tako šta. Ispovjedi možete svaki dan doći vamo kod domjence slava. Često idemo i na putove sa župom, bilo di sad se ide u Fatimu tamo u Portugal, na hodočašće. Ja i on smo bili u Karlovcu, bili su i u Vukovaru ove godine i na Plitnicama i tako svugdje domjence vodi. U župi Svetog Josipa na Splitskom Mertojaku redovito se sastaje i Hrvatska zajednica bračnih susreta. Zajedno sa župnikom mole za crkvu, obitelj i domovinu. Eto, mi se ovdje sastajemo i mislim svaki mjesec je po jedna obnova s time da imamo temu koju pripremi jedan bračni par. U posljednje vrijeme s nama dosta radi pater Hrvoje Mravak. Obično dođe jedno desetak parova, znači jedno 20 ljudi. Mi imamo uvijek jednu temu koja odgovara vremenu
crkvene godine, tako imamo i božićne obnove. Ne znam kako bi bračni par, odnosno obitelj, mogla živjeti baš da nema takvih susreta gdje se obnavljamo i gdje onda svaki mjesec kao neki kamen daljnjeg napretka postavimo i tako gradimo jedan ornament koji je manje ili više divan. Brojni su problemi s kojima se obitelji danas susreću, no zajednička molitva i međusobna komunikacija važni su kako bi se svi izazovi uspješno riješili. Mislim da nedostaje ta horizontalna i vertikalna komunikacija. Ako je bračni par okrenut prema nebu i prema molitvi, onda su nam sve oni životni problemi koji se sigurno javljaju i lakše rješivi, jer jednostavno nažalost ne razgovaramo, posebno ne razgovaramo o našim potrebama, o našim osjećajima, kakvi smo to mi, tako da najčešće se razgovara na razini informacija, a ne na razini potreba, odnosno što ja osjećam danas prema tebi, koji su moji osjećaji i ako svoje potrebe ne zadovoljim, koje kompenzacije koristim, tako da ako ste vi zadovoljili u obitelji svoje potrebe, onda nemate potrebu ići za kockom, za alkoholom, za drogom itd. Sveti Josip, kao što je štitio svetu obitelj, tako i danas s neba brani i zagovara naše obitelji. Ni najvećih oluja ne treba se plašiti onaj tko se utekne u njegov zagovor. Sveti Josip sigurno pomaže, iako evo u Bibliji, kao se kaže, nema niti jedan redak da on nešto kaže, ali svojim stavom, svojim ponašanjem, svojim odlukama, umnogo je doprinio da eto, sveta obitelj živi na sveti način. Smatram da je sveti Josip jedan čudesni svetac. Možda je bilo zaboravljen malo prošlosti, ali vjerujte mi, Josip je prvi do Isusa. Nije slučajno izabran za zaštitnika kraljevstva Hrvatskog, crkve i domovine. I to je naša srijeda njegova. Predajemo sve svoje brige njemu, on zna zašto smo tu, zašto molimo i vjerujemo u njegov zagovor. I sveti Josip prošao je zemaljske muke, ali ostao je vjeran Bogu i planu koji on imao za spasenje čovječanstva. Od Josipa svak uči i svak može od Josipa učiti. Josip je izabran. Najprije, čekaj malo, kad upadnemo bilo kakvu nevolju, mi se pogubimo, izgubimo se. Zaboravimo tražiti pomoć tamo gdje se ona traži. Vidimo Josipa što se s njim događalo. Ženić, osnovat će obitelj. Odjednom događa se ono o čemu nije sanjao. Ali Josip prihvaća Božju volju. Bog to želi, on prihvaća i stavlja se, potpuno se podlaže njegove volji i stavlja se u službu Bogu. Nema nevolje i nedaće ljudske koje Josip nije proživio i iskusio. Odmah, rođenje sam, daleko od kuće, bijeg u Egipat. Poslove radi do iznemoglosti. Ma to nam je baš svima primjer i meni svećeni. Sveti Josip zaštitnik je crkve, obitelji i očeva. Mnogi mu se utječu za blagu smrt. Zaštitnik je i različitih zanimanja, a pod njegovu zaštitu stavile su se i brojne države. Hrvatski sabor na svom zasjedanju 9. i 10. lipnja 1687. godine proglasio ga je zaštitnikom Kraljevine Hrvatske, odnosno hrvatskog naroda. Mi ovdje slavimo svetog Josipa, slavimo ga sutra 1. sipnja i slavimo ga 9. i 10. lipnja. To je dani su kad je on izabran od Hrvatskog sabora za zaštitnika kraljevstva Hrvatskog. A poslije su to 72. godine, davne, hrvatski biskupi rekli da to obvezuje i crkvu i domovinu, a onda poslije u novoj stvarnosti domovini Hrvatskoj blagopokojni sluga Božji kardinal Kuharić obnovio i posvetio sve svetom Josipu. Župa svetog Josipa na splitskom Mertojaku od svoga osnutka hodi zaogrnuta plaštem svetog Josipa. Sve ove godine od osnutka zajednice pomagao je, zagovarao i brinuo i u najtežim vremenima, kada je narod s krunicom oko vrata branio svoj dom. Danas, zahvaljujući nebeskoj zaštiti te žrtvi naše braće i sestara, živimo slobodno i svjedočimo svoju vjeru i odanost Majci Crkvi. Boga slavimo i zahvaljujemo mu na darovima, a svetom Josipu molimo se za naš hrvatski narod. Deseci tisuća vjernika pohodili su Baziliku svetog Antuna Padovanskog na zagrebačkom Svetom Duhu na svetkovinu svetog Antuna, sveca svega svijeta.
Mise, njih 9, slavile su se tijekom cijelog dana, a središnje euharistijsko slavlje, kojemu je prethodio blagoslov djece i Ljiljana, predslavio je monsignor Giorgio Lingua, apostolski nunci u Republici Hrvatskoj. U svojoj propovjedi osvrnuo se na navještene riječi iz Markova evanđelja koje je Isus uputio svojim učenicima. Pođite po svem svijetu, propovjedajte evanđelje svemu stvorenju. Poručio je da je to vrlo jasna zapovjed upućena apostolima kao i njihovim nasljednicima. Za svetog Antuna je kazao kako je on jedan od brojnih misionara koji su navještali Krista, kao i da je jedan od najvećih propovjednika u povijesti crkve. Osvrnuo se i na druge riječi iz navještenog evanđelja, istaknuvši da Isus ne pripisuje čudesna djela samo onima koji navještaju njegovo evanđelje, nego i onima koji prihvate navještaj i obrate se. Grešnik koji promijeni svoj život, veliko je čudo. Kada se netko obrati, potvrđuje da je navještena riječ uistinu snažna. S druge strane, u samom su evanđelju pismoznanci, farizeji, židovi, pa čak i Herod tražili od Isusa znak kako bi povjerovali u njega. I što im je Isus odgovorio? Naraštaj opak i preljubnički znak traži, ali mu se znak neće dati doli znak Jonin. Ako je Jonin znak, to je upravo obraćenje. Ninivljani su povjerovali njegovoj propovjedi, činili su pokoru, promijenili su svoje živote i grad nije bio uništen. Dobra djela koje činimo očituju našu vjeru. Obraćenje i dosljednost života su djela koja moraju potvrditi Božju riječ koju navještamo. Vjera se ne može nametati, ne može se objasniti rasuđivanjem. Ali tko može posumnjati da je onaj zao čovjek koji je promijenio svoj život susreo Boga? Tko može sumnjati da se dogodilo nešto božanstveno kada se dvije osobe koje su se nekoć mrzile pomire? Kada grešnik priznaje da je pogriješio te se obrati? U našim državama također nailazimo na mnoge znakove koji nam govore da se nalazimo u društvu koje je ili bio kršćansko. Crkve s prekrasnim zvonicima, kipovi svetaca i Bogorodice, križevi na trgovima, na raskrižima puteva, pa čak i na vrhovima planina. Prekrasne slike koje prikazuju Isusov život u najprestižnijim muzejima. No, je li to dovoljno da možemo reći kako smo vjernici? Kada je Isus poslao svoje učenike po cijelome svijetu, nije ih poslao da grade monumentalne crkve, da klešu kipove koji su umjetnička remek djela, da trgove ili ulice posvećuju svecima koji su nam dragi, nego da grade nove zajednice. Zajednice drugačijeg mentaliteta, nadahnute evanđeljem. Vjerovati riječi, prihvatiti riječ, znači obratiti se, odnosno promijeniti mentalitet. To zahtjeva duboku promjenu u način razmišljanja i posljednično u načinu života. Misu su suslavili brojni svećenici, među kojima generalni tajnik Hrvatske biskupske konferencije prečasni Krunoslav Novak, provincijal Hrvatske provincije Svetog Jeronima, Franjevaca konventualaca, fra Miljenko Hontić, provincijal Hrvatske salezijanske provincije, don Milan Ivančević i rektor Hrvatskog katoličkog sveučilišta, prečasni Željko Tanjić. Župljani župe Svetog Antuna Padovanskog su u znak zahvale monsignoru Lingvi poklonili dres hrvatske nogometne reprezentacije s njegovim prezimenom i brojem 13. Dugo smo razmišljali što bismo vam prigodom današnjega dana poklonili. A onda smo se sjetili da ste pravi ljubitelj nogometa. Stoga vam poklanjamo dres hrvatske nogometne reprezentacije s vašim imenom i brojem 13 kao brojem Svetog Antuna. Poklanjamo vam i križ prijateljstva
kao znak naše povezanosti sa Svetom Stolicom, primite ovaj mali znak pažnje kao uspomenu na ovaj dan i vašu službu u Republici Hrvatskoj. I neka vas u vašoj pastirskoj službi uvijek prati Božji blagoslov, zaštita Majke Božje od kamenitih vrata i zagovor Svetog Antuna. Domaći župnik i rektor Bazilike, fra Ivan Marija Lotar, je na kraju svete mise zahvalio svima koji su sudjelovali u organizaciji i ostvarenju proslave svetkovine Svetog Antuna, onima koji su sudjelovali u pobožnosti 13 utoraka, kao i propovjedniku, monsignoru Lingvi. Preuzvišeni oče nadbiskupe Lingua, uvijek smo osobito radosni pri svakom vašem hodočašću na Sveti Duh Svetom Antunu, i zahvalni na prijateljstvu s vama koje nas tješnje sjedinjuje sa Svetim Ocem i Svetom Stolicom. Na to neka vas podsjeća darovani križ prijateljstva, napravljen od 100 godina stare slavonske hrastovine. Kad budete u prilici, prenesite papi Franji naše molitve i ovu sliku pobožnosti i odanosti hrvatskoga naroda. Neka nas gospodin i dalje u svim životnim prilikama prati, a vama, oče nadbiskupe, udjeli obilje snage i mudrosti u vršenju odgovorne službe koja vam je povjerena. Na euharistijskom slavlju su sudjelovali i predstavnici civilnih vlasti, među kojima predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković i izaslanik predsjednika Republike Hrvatske Neven Pelicarić, kao i predstavnici katoličkih medija koji su redovito prenosili euharistijska slavlja sa Svetog Duha, među kojima i Ksenija Abramović, direktorica Laudato televizije. Mali i veliki na splitskom su Marijanu trčali za obrok više. Riječ je o humanitarnoj utrci Marijinih obroka, koja je osmi put okupila brojne trkače, a sve s jednim ciljem. Prikupljanje sredstava za naše programe školske prehrane, za našu kuhinju koju su otvorili podupiratelji grada Splita. Tu svakodnevno omogućujemo obroke za djecu raznih uzrasta, na taj način ih privlačimo s ulice, omogućavamo im da ne prose na cesti i da mogu se obrazovati, ali i da dobiju i osnovnu prehranu. Osim toga, cilj ove utrke je osvijestiti građane grada Splita da mi kao organizacija postojimo. Nažalost, još uvijek ljudi ne znaju da uopće Marijini obroci postoje u Splitu. Često puta isto ljudi ne znaju da imamo svoju podružnicu, svoj ured u ulici Slobode 24. I evo, na ovaj način podižemo zapravo svijest u javnosti. Školska kuhinja Split Croatia osigurava obroke za 348 djece. Otvorena je zahvaljujući brojnim ljudima dobrog srca. Naše malo nekome puno znači. Dovoljna su samo 22 eura kako bi jedno dijete primalo obrok na mjestu svog obrazovanja tijekom cijele školske godine. Vidi se da je naša misija djelotvorna, da naša vizija funkcionira, da se stvarno sa 22 eura može prehraniti jedno dijete za cijelu školsku godinu. Većina drugih organizacija ipak zahtjeva puno više i logistike i marketinga. Mi to zapravo stvarno možemo svesti na minimum volontera, jer naši volonteri u našim programskim zemljama, to su majke, kuharice, bake, tete, na taj način funkcioniraju Marijini obroci, tako da je logistika zapravo dosta jednostavna. Dok su se stariji zagrijavali za svoju utrku, oni najmanji odmjerili su snage na 150 i 300 metara. Kažu da su se za utrku pripremali danima i dobro znaju zbog čega su tu došli. Da pomognemo ovima koji ne mogu trčati i onima koji nemaju hrane i vode. To nije fair! Nije fair! Svi moraju imati nešto. Najbolji trkači dobili su i zaslužene nagrade, no pravi pobjednici zapravo su svi, jer dio sebe nesebično su dali onima koji nemaju. Podržavam rad udruge Marijinih obroka zato što pomažu, koliko znam, potrebitoj djeci u Africi sa njihovim školovanjem i prehranom. Volim općenito humanitarne događaje kao što je ovaj, a može se reći da se tu spaja ugodno s korisnim. Dakle, trčanje je dobro i za naše zdravlje, a i putem donacija, novčanih donacija, se pomaže toj edici. A pomoći je došla i mlada glazbenica Albina, koja je okupljene zabavila dobro poznatim hitovima. Ja se stvarno nekako nastojim uvijek odazvat na ovakve nekakve inicijative, jer stvarno smatram da je bitno da pogotovo u nekom ovom razdoblju gdje živimo, gdje je dosta i sujete i nekakvih loših stvari, da se fokusiramo na ono dobro, a mislim da je ovo i više nego dobro. Marijini obroci tako već godinama uz pomoć dobrih ljudi čine dobra djela, a oni najmanji dobivaju priliku za bolju budućnost.
Nakon Zagreba, retrospektivna izložba Josipa Boterija-Dinija otvorena je i u Splitu. Više od 150 probranih djela prikazuju godine bogatog stvaralaštva ovog slikara, još od Akademije u Zagrebu pa sve do danas. Ja sam prikazao ovdje moj razvoj od onih davnih dana, prije 60 godina kako sam počeo se baviti slikarstvom, pa Akademija i kasnije cijeli moj život. Taj razvoj slike moje također se vidi. Mogu samo zaključiti kako je moj način rada i prikazivanja onoga što vidim i osjećam izveden takozvanim linearnim konceptom. Kod mene dominira linija koja izlazi nad boju i ona zapravo plete svoju mrežu, tako rekuć, koja je i asocijativna jer ona nije apstraktna. Iako se vrlo slobodno izražavam, pa bi rekli na oko da je apstraktna slika, ali ne, vi možete nakon nekog vremena uspjeti pročitati sadržaj koji nije nametljiv, nije banalan, nego upravo kao neka loza. Josip Boterija-Dini likovno djeluje u Splitu, Braču i Zagrebu, ali često putuje svijetom, pa su se na izložbi mogli vidjeti i motivi nekih dalekih zemalja. Njegova djela krase brojne crkve, kako u Hrvatskoj, tako i u svijetu. Veliki je dio svoga rada posvetio upravo Bogu. Utemeljen sam na evanđelju, na Isusu Kristu. S njime sam na svoj način povezan vjerom, naravno, a i mojim slikarstvom. Najčešća tema je baš bio sam Isus Hrist i njegov lik. Tražio sam lice Božje. Htio sam ga uprizoriti i sebi i drugima. Možda na ovoj izložbi nije toliko to prezentno, ali ipak je. Evo, ovdje se nalazimo pred slikom Gospe od milosti sa malim Isusom. I s njima je tu odmah i križ, Gospa od milosti koja drži dijete Isusa, a uz nju raste veliki crveni križ koji naznačuje budućnost njegovu, Isusovu, dakle križ, muku. S druge strane imamo doslovno Kristovu patnju, Kristovu kalvarijsku muku, izlazak iz Getsemanskog vrta, put prema Kalvari, a sa desne strane čak i zadnja večera, dakle to je jedna sinteza onoga najvažnijega što nam donosi evanđelje. Veliki značaj u autorovu životu svakako su njegovi najbliži, stoga je neizbježno bilo prikazati i slike koje prikazuju upravo obitelj. Ja sam ovdje naslikao i sliku koja nosi baš križ obitelji. Jedan križ koji nas okuplja, kao što loza se vrti oko neke vertikale pa i horizontale, tako i taj križ na kojemu je Krist. Ali mi kao obitelj smo svi zajedno na svoj način razapeti. Razapeti smo onom slabom ja i tražimo da se transformiramo u ono uzvišeno stanje kada će duh i tijelo biti u skladu sa našim duhovnim programom, a to je najbolji program je evanđelje. Izložba se u Splitu prikazuje na dvijema lokacijama, u Staroj gradskoj vijećnici na pijaci i u Palači Milesije, a razgledati se može sve do 14. srpnja. Mladost koja sanja, djeluje i ostvaruje, tako za sebe kažu udruzi Mladi za domovinu koji su se okupili kako bi poticali mlade Hrvate u Hrvatskoj i iseljeništvu na očuvanje hrvatskog identiteta, na aktivnije uključivanje u društvene procese te ih formirali kroz proaktivno zajedništvo po uzoru na život blaženog Ivana Merca. Udruga Mladi za domovinu ima jedan od svojih glavnih ciljeva formaciju mladih evangeliziranih lidera kroz proces 3V formacije. 3V, odnosno vrednote, vrline, vještine. Vrednote kao ljubav prema domovini, vrline kao ljubav prema sebi, Bogu i drugima i vještine kao kompetencije za poslovni svijet. Zaštitnik naše udruge je Blaženi Ivan Merc koji je svojedobno početkom 20. stoljeća u sklopu Hrvatskog katoličkog pokreta nastojao što je više moguće savršenije formirati mlade ljude kroz 4 dimenzije, kroz, on je to rekao, tjelesna, duhovna, intelektualna i socijalna formacija. I mi evo nekako najviše kroz naš projekt 3V formacije želimo zapravo mlade ohrabriti kroz cijelu tu potpunu formaciju za njihovu buduću djelatnost, da ono s čim će se oni baviti u životu, bili oni aktivni ili u crkvi, ili na svojem radnom mjestu, ili na fakultetu, gdje god bili, kao formirane mlade osobe upravo kroz te 4 dimenzije.
Kroz projekte poput podcasta Politika u 100 sekundi i brojnih edukacija i seminara u zanimljive goste zagovaraju teme koje su važne mladima i vjeruju da će ih tako potaknuti na veću društvenu osviještenost i njihovu ulogu u društvu. Tu su i pub kvizovi na kojima preko zabavno-edukativnih sadržaja raste povezano s mladima, prenose se ciljevi i osigurava prostor za mnoge humanitarne aktivnosti koje su u planu. Za udrugu sam saznao preko prijatelja koji me zvao i još jedan prijatelj ovdje je sponzor ovog kviza, ove udruge. Inače sam organiziram kvizove i volim kvizove i tematika mi je jako zanimljiva i svidjelo mi se pogotovo zato što sad dolazi Euro, vidio sam da se skupljaju mladi. Dosta je tu ekipe iz crkve, iz zajednica, tako da mislim da je ovo dobra prilika malo da se podružimo na ovakav način i da nešto novo naučimo i da vidimo koliko se sjećamo nekih stvari možda prije. Katolici su dužni pred Bogom ljubiti svoju domovinu i raditi bolje nego itko drugi za procvat domovine. Riječi su blaženog Ivana Merca, zaštitnika hrvatske mladeži po kojima žive i rade ovi mladi ljudi.